Što se tiče poljoprivrede, 2016. godina bila je uspješna. Poljoprivrednici su imali dobre rezultate u proizvodnji, nije bilo elementarne nepogode ni tuče ni suše, a proizvodnja i kvaliteta proizvoda, pogotovo u vinarstvu i maslinarstvu, bila je odlična. Sada se definitivno pokazuje da su ulaganja u podizanje dugogodišnjih nasada kroz 20-godišnji period od strane Istarske županije i jedinica lokalne samouprave bila itekako korisna i da daju pozitivne efekte u segmentu povećanja poljoprivredne proizvodnje, u segmentu kvalitete proizvoda i uvjeren sam da će to biti itekako značajan impuls i motiv za daljnje ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju. Jedan od značajnih projekata Istarske županije svakako je priprema projekta za izgradnju temeljne infrastrukture u poljoprivredi, prvenstveno navodnjavanja. Na natječaj Ministarstva poljoprivrede uspješno je kandidiran projekt za izgradnju sustava za navodnjavanje za červar Porat Bašarinka na 550 hektara. Mi pripremamo nove projekte u funkciji prije svega izgradnje objekata za navodnjavanje na području Bujštine, Buzeštine i Labinštine i očekujemo sljedeće godine barem dvije građevinske dozvole, jednu na Bujštini, a drugu na području Labina u dolini Čepića, gdje želimo zapravo onim granama poljoprivredne proizvodnje koje su direktno vezane na preradu da imaju dobre uvjete za primarnu proizvodnju kako bi bili na neki način stabilni prinosi, visoka dohodovnost i na taj način dajemo garanciju mladima da mogu ići u školovanje, cjeloživotno obrazovanje i da na taj način poljoprivreda bude itekako interesantna za dodanu vrijednost i za socioekonomsku stabilnost naših poljoprivrednika. Podno Gortanovog brijega, nedaleko od Pazina, nedavno je otvorena nova farma kapaciteta 150 grla za reprodukciju istarskog goveda. Isto tako ide se u pravcu da se izgradi centar za očuvanje istarskog magarca, istarske ovce, istarske koze, dakle tipičnih istarskih autohtonih pasmina. S druge strane, u suradnji sa proizvođačima i pojedinim udrugama, mislimo, posebno ovdje kad govorimo o zaštiti autohtonih proizvoda na bazi svinjskog mesa, ne samo istarskog pašuta, nego istarske kobasice, zaremnjaka ili žlomprta, ombola, potrebušnje ili pancete, dakle govorimo o tipičnim istarskim proizvodima. U planu je izgradnja javne klaonice koje bi bila u funkciji ne samo svinjogojske proizvodnje, nego govedarske proizvodnje, konjogojstva, uzgoja magarca, dakle to je klaonica za papkare i na taj način bismo zapravo stabilizirali stočarsku proizvodnju na način da svaki uzgajivač može dobiti uslugu klanja s jedne strane i pod njegovim imenom mogu se onda proizvoditi u njegovom prerađivačkom OPG-u, s druge strane da bude direktno prisutan na tržištu, da li kroz prodaju na vlastitim kušaonama, da li kroz prodaju na tržnicama ili pak direktno plasirati u turističke objekte, u ugostiteljske objekte i na taj način, eventualno i kroz izvoz, prodavati robu na europskom tržištu. To je cilj da se na neki način stočarstvo stabilizira u narednih 5 godina. 2016. godinu svakako je obilježilo povlačenje jaja, mesa i mesnih prerađevina s tržišta. Niže cijene uvoznog proizvoda otkrile su kako iza svega stoji nekvalitetan proizvod koji se tko zna otkad konzumira na našem području. U lovnom sektoru 2016. godinu obilježila je dodjela zajedničkih lovišta, njih 38 na području Istarske županije, lovačkim društvima za period 2016-2026. U 2016. godini otvoreni su razni natječaji za poljoprivrednike, od poticaja mladim poljoprivrednicima do potpora obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. OPG-i sad mogu na kućnom pragu prodavati sve što proizvode, od suvenira do svježeg mesa. U 2016. na tržište izlaze prvi istarski pršuti zaštićeni oznakom izvornosti od strane Europske unije. To je ujedno i jedini zaštićeni proizvod s našeg područja.
Od 14 proizvoda zaštićenih na razini Europske unije, 7 ih je zaštićeno ove godine. Prijelaznom nacionalnom zaštitom označeno je 7 proizvoda, među njima i istarsko ekstra djevičansko maslinovo ulje. Pitanje terana još uvijek ostaje neriješeno. Ovo što je dovršeno sa istarskim pršutom, taj model primijenit će se i kod zaštite istarskog ekstra djevičarskog maslinovog ulja oznakom izvornosti, na način da se u područje proizvodnje istarskog maslinovog ulja uključe proizvođači iz slovenskog dijela Istre. Nadam se da ćemo takvu suglasnost dobiti od Ministarstva poljoprivrede Slovenije i da ćemo tim modelom ići u zaštitu istarskog meda i u zaštitu mesa istarskog goveda, jer su za sve ove proizvode osigurana sredstva od strane Ministarstva poljoprivrede 50% i od strane Istarske županije 50%. Očekujemo da ćemo za godinu dana dovršiti na nivou Europske unije zaštitu istarskog ekstra djevičarskog maslinovog ulja zajedno sa Republikom Slovenijom, gdje se štiti, dakle, u jednoj regiji jedan proizvod od strane dvije države. I taj model želimo primijeniti zapravo na sve buduće zaštićene proizvode, jer je suradnja ovih prostora u Istri bez granica, ja bih rekao, poželjna, motivirajuća i uvjeren sam da će to proizvođači znati prihvatiti i valorizirati na tržištu.